Dinamo je u Rovinju odigrao i drugu pripremnu prijateljsku utakmicu. Protivnik je bio češki prvoligaš Slovacko, a na kraju je završilo pobjedom Dinama od 2-1. Kako je i najavio trener Nenad Bjelica, podijelio je ponovo minutažu, pa je tako prvih 60 minuta igralo sljedećih 11 igrača: Livaković na vratima, Moharami, Dilaver, Teofil Katrin i Leovac u posljednjoj liniji, u sredini Moro, Gojak i Vanušec, Konđor, Oršić i Petković bili su prijetnje prema napred. Prvi su zaprijetili igrači Slovackog u drugoj minuti. Kohut je pucao, ali Livaković je bio spreman na taj udarac. Odmah u sljedećoj minuti na drugoj strani Gojak puca s ruba 16 metara, vratar Trmal je obranio. U 15. minuti Moharami je ubacio, Oršić glavom puca, ali brani Trmal. Na kraju je blokirani i Konđor. U sljedećoj minuti, nakon udarca iz kuta, Teofil Katrin je pokušao, ali Trmal je obranio i njegov udarac. U 21. minuti dobra prilika za Dinamo. Indirekt koji je kratko izveden za Oršića, no ovaj pogađa živi zid. U 22. minuti vidjeli smo protunapad Slovackog. Sadelik je pucao pored gola. I još jedna prilika u tom prvom poluvremenu, u 39. minuti, protunapad Dinama, Konđor na kraju puca ravno u Trmala. U drugom poluvremenu prvu priliku vidjeli smo u 48. minuti. Gojak je lijepo povukao, Petković propustio loptu za Oršića koji je izbio ispred vratara Porcala i pucao preko gola. U 54. minuti Dinamo ipak dolazi do pogotka. Konđor je ubacio, Leovac glavom pogađa za 1-0. No odmah u sljedećoj minuti pogodak na drugoj strani. Lijepa je to bila akcija češke momčadi koju je u pogodak pretvorio Jan Kalabiška. U 60. minuti trener Bjelica napravio je najavljene promjene, pa je u igru ušao vratar Josipović. U posljednjoj liniji bili su Stojanović, Čutalo, Kimi i Mubanđe, Đira, Majer i Krizmanić u sredini terena, Mišković lijevo, Baturina desno, a Gavranović kao središnji napadač. U 67. minuti Mišković je lijepo povukao, na kraju je i pucao, no njegov udarac otišao je pored gola. U 73. Baturina i Stojanović kombiniraju, ali nema promjene rezultata nakon udarca Stojanović. U 75. minuti Mišković je opet u prodoru po lijevoj strani. No Gavranović je prekratak, udarac Baturina brani Porcal, a Majer je blokiran. U 76. na drugoj strani Renato Josipović brani udarac Zajica. Ipak, Dinamo je došao do pogotka i konačne pobjede u 83. minuti kad je Majer pogodio za konačnih 2-1 Dinama protiv Slovackog. Ma, prezadovoljan sam sa svim. Čak rezultat, kao što je, kao i uvijek, nije u prvom planu. Čak i pobjedu smo ostvarili, ali mogla je biti uvjerljivija i možda me ne zadovoljava rezultat sam, ali i ovi prvih 60 minuta i zadnjih 30 minuta, mislim da su svih 22 igrača stvarno dali svoj maksimum i odradili utakmicu kvalitetnu u svakom pogledu, tehničko, taktičkom, kondicijskom, tako da moram biti zadovoljan sa zalaganjem svih igrača i učinkom kojeg su pokazali danas. Da, i kombinatorika sve bolje i bolje to izgleda. Pa dobro, noge će biti sve brže i brže. Danas ovi što su igrali su ipak imali dan više odmora u odnosu na one od jučer, tako da već se vidi neka razlika. Danas je i teren malo bio brži, pa nam je bilo lakše brzo igrati, ali još možemo mi ubrzati našu igru i to su neke stvari na kojima ćemo raditi sad za naredna dva tjedna. Da, prvi tjedan sad prolazi. Što se tiče priprema, kakav je sad plan? Sutra dobivaju slobodno ili? Da, sutra je slobodno. Imamo trening ujutro, ali imaju večeras, onako, mogu izaći ako hoće sami negdje na večeru i da moje pripreme ne budu preduge. Isto tako, sutra popodne će imati slobodno i od ponedjeljka krećemo u treći ciklus priprema.
Još jedno pitanje, kakva je sad situacija sa Olmom? Stalno se o njemu priča, nije igrao ove dvije utakmice. Pa dobro, Dan je tu, Dan je trenera s nama, dobro radi, dobro raspoložen. Mislim, nije nikakva tajna da puna ekipa zainteresirana za njega. On je dosta miran, klub radi na tome, njegovi agenti rade na tome da se transfer ostvari. Vidjet ćemo da li će doći do transfera, svi se nadamo da će se dogoditi najbolje za Danija i za Dinamo.